Dragi moji, veseli i zdravi bili. Danas ćemo govoriti o lošem tripu, uzrocima, simptomima, posljedicama i pomoći nakon lošeg tripa. Vjerujem da ova tema zanima mnoge jer se o njoj ne govori dovoljno, pa vas molim ne samo da pogledate vi video do kraja, nego da ga i podijelite. Šta je loš trip? Loš trip je po nekakvoj definiciji intoksikacija psihoaktivnim drogama koja krene u lošem smjeru. Krene u smjeru osjećaja straha, tjeskobe, svega onoga što u biti želite izbjeći u ovome svijetu, međutim pod utjecajem vjerojatno i nekakvih svojih psiholoških stanja koje dovedete u taj trenutak uzimanja droge, možda i pod utjecajem vjerojatno i alkohola prije, neki uzmu alkohol prije toga, taj trip krene u lošem smjeru. I oni koji uzmu drogu, umjesto da se osjećaju bolje, jer to je razlog zašto su uzeli drogu, oni se odjednom osjećaju puno gore. Znači, uzroci su i naše osobno psihičko stanje prije uzimanja droge i sva ona druga sredstva koja smo uzeli prije uzimanja droge, jel? I možda i miješanje droga. Sad, za vrijeme samog lošeg tripa postoji puno simptoma mogućih. Nesvijest, povraćanje, znoj, strahovi, konfuzija, tjeskoba. Zatim postoji još agresivnost i sad postoji još jedna dodatna situacija, a to je usamljenost i izolacija. Jer u trenutku kad oni krenu na taj loš trip, ljudi oko njih koji su vjerojatno i sami pod utjecajem droga ne prepoznaju to i ne mogu im pomoći i oni se tu osjećaju izuzetno izloženi, usamljeni i zaista izolirani od svega, jer ovi drugi su skroz u jednom filmu, a oni sami su u nekom drugom. Često imaju blackout, znači zaborave veliki dio te priče. I onda krene žaljenje zašto sam to uzeo, konfuzija, svašta im se događa u glavi. Međutim, nažalost, kad svi ti simptomi prođu, kad djelovanje droge prestane, posljedice ostaju. I te posljedice mogu biti jako, jako ružne, a nažalost čak i fatalne. Nažalost dolazi čak do želje ponekad za samoozljeđivanje. Kod mnogih ostaje paranoja, PTSP, neki razviju trajne anksiozne napade. Neki razviju strahove, na primjer strah od mentalne retardacije nakon što su doživjeli to sve što su doživjeli, gdje su njihova čula bila na ne znam koju potenciju. Znači, kad čovjek normalno doživi nekakav strah i fobiju, kod njih je to još pojačano, ne znam puta koliko. Ostaje trauma od svega toga što se dogodilo i ona se vuče kao jedan teški traumatski doživljaj. Zbog toga se mnogi boje psihijatrije i trajne mentalne retardacije, a neki se čak boje uzimati hranu, jer nakon što su uzeli te bombone, drogu, već što su uzeli, koja im je jako naškodila, sad se boje uzimati hranu. Ta i hrana isto tako ne naškodi. Postoji, to je iracionalno naravno, međutim, mogućnosti koje naš mozak stvara su bezbrojne. Te posljedice traju godinama, traju sve do onog momenta dok se ne otklone. Sada, dobra je vijest da se mogu otkloniti na način da se ide direktno u to sjećanje, u sve to što su prošli i da im se to očisti. Ja sam imala takva iskustva sa vrlo dobrim rezultatima. Zaista je to otišlo sve te posljedice. I znači, to je super vijest da se može nekome pomoći i da sustav kojega koristim radi na svemu, ne samo na ovome, radi na bilo kojim drugim problemima
jer mi smo kreatori svega onoga oko nas. Kao što sam rekla prije, znači njihov loš trip može biti posljedica njihovog lošeg mentalnog stanja. Već prije nego su uzeli tu drogu. Prema tome, sve se to da odraditi. I to prethodno loše mentalno stanje i to sjećanje koje su proživjeli sa tom drogom. Jel? U svakom slučaju bilo bi dobro izbjeći loš trip, a uvijek kad se uzima droga, bilo da je to rekreativno, bilo da je to konstantno, postoji mogućnost za takvom situacijom, za lošim tripom i bilo bi dobro da se stoji dalje od toga, nije to neka neki čudni savjet, to će svak razumjeti. Znači, ako ste imali tu situaciju, postoji rješenje, možete se javiti meni, a možete i raditi sami prema videu kojeg prilažem. Druga stvar, ako niste prošli kroz to, bilo bi dobro da to izbjegnete. Mnogi ti koji su prošli kroz loš trip čak i prestanu s uzimanjem droga. Međutim, trauma ostaje. Znači, posljedice ostaju sve dok se ne riješe. Ako uzimate marihuanu zbog medicinskih razloga, bilo bi jako mudro da je uzimate pod kontroliranim uvjetima, znači strogo kontrolirano podrijetlo te marihuane koju uzimate i možda da neko bude kraj vas dok vam traje to djelovanje, da vam može uskočiti, da vam može pomoći, da znate da je neko tu kraj vas. Znači, tema je loš trip. Danas zaključak je bolje ga je izbjeći, ali ako već dođe do njega, postoji rješenje. Tema je o kojoj se jako malo govori. Smatram da je važna, naročito zbog toga što posljedice mogu biti fatalne. I za vrijeme samog tripa i kasnije. I sve te traume koje proživi čovjek nakon lošeg tripa, ne dotiču se samo njega, dotiču se i svih onih oko njega. Tako da cijele familije znaju patiti nakon toga i to bude jako teško. A evo, rješenje postoji, a idealno bi bila preventiva, znači stati dalje od tih bombona. Evo, mislim da sam otprilike sve rekla što sam vam danas htjela kazati. Podijelite video, bilo bi dobro da ljudi čuju, jer naročito šta stvarno na netu, na hrvatskom, našla sam samo jedan članak, a na YouTube nisam našla ništa. Eto toliko, vidimo se sljedeći put.